Draga braćo i sestre, znamo iz liturgijskih iskustava da kad krstimo djecu, da ovaj čin efata je u sakramentu krštenja. Možemo se prisjetiti kad svećenik malom djetetu stavi križić na usta i na uši i izreče ovo Isusovo efata. Otvori se. Vi znate da mi ušima slušamo i čujemo se kad jedni drugima govorimo i ubiremo zvuke oko nas. Slušamo uši, ali čujemo srce. Koliko je važno da taj efata odzvoni u našem srcu, da taj Isusov križić otvori uha našeg srca, da možemo čuti njegovu riječ. Da znate, puno puta kod nas u Hrvatskoj, u našem narodu, kad radimo popise stanovništva da vidimo koliko nas ima, pa nas tamo u tim listama pitaju koje smo vjeroispovijesti i puno drugih nekakvih pitanja, onda ispadne da kod nas ima jako puno vjernika, jako puno katolika, onda mi kažemo da smo mi velika katolička zemlja i tako dalje i tako dalje. Znate, jedno je znat o Bogu. Može čovjek pročitati i najveći ateisti možda više znaju o Bogu nego mi. Mogu više pričati o Bogu nego mi. Mogu više diskutirati o Bogu nego mi. Jedno je znati o Bogu. Jedno je imati nekakvu tradicionalnu vjeru da Bog postoji. Znate koliko puta sam mlade ljude sreo pa u problemima, u ovisnostima, u poteškoćama života pa mi kažu velečasni, ja sam uvijek vjerovao da negdje nešto nadnaravno postoji. Ti vjeruješ da postoji. Ok. Ali naš Bog je Bog koji nije zadovoljan s tim da ti samo vjeruješ da on postoji, da ti znaš o njemu lijepo pričat, da ti znaš nešto o njemu reći. Naš Bog je živi Bog koji hoće da ti govori u srce. Naš Bog hoće da ti čuješ njegovu riječ svaki dan. Naš Bog ima što ti reći i danas. Naš Bog svoju riječ hoće da unese u tvoje srce, hoće formirati tvoje srce po svojoj riječi. Naš Bog je učitelj, naš Bog je živi Bog, naš Bog je Bog koji govori i progovara čovjeku. Naš Bog traži zajedništvo s čovjekom, s vjernikom, s tobom, sam. Živi Bog. Je li možemo mi sebi u našim glavama to posložiti? Da Bog priča čovjeku. Da treba to srce uistinu biti otvoreno, da to srce uistinu možeš čuti tu Isusovu riječ. A Isusova riječ, riječ evanđelja je živa riječ. Živa riječ. Velika je razlika ono što čitamo u Svetim pismima, pogotovo Novi Zavjet i evanđelja, od neke obične knjige koja može biti nadahnuta ili može biti napisana od mudrih i pametnih ljudi, puna mudrih izreka. Evanđelje, Sveto pismo, Isusova riječ, ono što su apostoli zapamtili, ono što su apostoli duhom nadahnuti upisali, mi danas to iščitavamo i čitamo. Ta riječ je posebna riječ. Ta riječ ima moć. Tu riječ treba osluškivati. Ako je uzmemo sa ljudske strane, možemo reći ona je dosadna, pa mi ovo evanđelje o Marku u ovih 25, 30, 40 godina, 50 godina našeg života, vjerničkog života, dolazeći ovdje u crkvu, čuli smo je milion puta, čim mi se pročita prvi redak, zna već kraj. Dosadno. Ali ne, braćo i sestre, kad uzmete tu riječ, kad nam je milina slušati Isusa, kad je pročitate negdje u kutku vašeg stana, negdje u vašem molitvenom kutku vašeg života, kad otvorite srce, kad je pročitate i samo zatvorite oči, i samo otvorite srce, i dopustite da ta riječ nataplja vaš život. Nemojte, mi svećenici imamo propovjedi u glavi, A, B, C, D, no imamo one foldere, ladice. Čim čuješ prvu riječ evanđelja, možeš izvati propovijed, što ćeš reći ljudima. To je mrtav propovijed.
Jer riječ treba osluškivati, jer ona nije ista danas i ko što je bila prije godinu dana. Evanđelje je isto, slova su ista, riječi su iste, a Isus nosi drugu poruku u tvom životu u ovom trenutku, danas priča. Nisu to moralne nekakve porukice koje ćemo mi iz Evanđelja iščitati, pa Isus je u ovom Evanđelju htio reći ovo i ovo, pa 1, 2, 3, A, B, C i to vrijedi za cijeli život. Jedanput smo to shvatili i više ništa ne moramo znati i imamo nekakva moralna pravila koje se trebamo držati. Ma ne! Moj Isus danas govori u ovom trenutku, tvoj život danas nije isti kao što je bio jučer, prekjučer, za godinu dana i ne kažemo. Je tako? Naši životi su od nas skroz nešto drugo. I on danas po toj istoj riječi govori ti sasvim drugu priču, govori tvom životu, govori tvom srcu, formira tvoju savjest, dira tvoj život, dotiče se tvoga života, ulazi u tvoj život, ljubi tvoj život i učite ljubiti onog pored sebe. To je snaga Isusove riječi. Zbog toga taj efata, otvori se. Otvori srce, jer ti imam što reći. Ne boj se. Otvori srce. Ako me želiš upoznati. Ili nije dovoljno da o meni znaš pričat i da drugima puniš glavu kako si ti vjeri, kako ti znaš stvari. Otvori srce, efata. Ja ti želim doći u život. Ja koji sam tvoj Bog, ja koji te poznam, ja znam tvoje srce, ja znam događaje tvoga života, ja poznam tvoje rane, ja ću te iscijeliti, ja ću ti vratiti osmijeh, ja ću ti vratiti u život. Dođi k meni, ti koji si umoran i opterećen, ja ću te uzljubiti. To je taj Bog. To je Isus. To je taj efat. Ne znam da li ste ikad doživjeli, na primjer, snagu riječi koja je natopljena ljubavi. Znači, mi naše mlade koji su ovdje šaljemo u škole i tako dalje, gdje učimo se moralu, bontonu, etici, pa kad pogriješiš onda trebaš reći oprosti, kad ti neko nagazi na nogu trebaš reći pardon. No, ima tih brdo pravila koji čine dio etike, kulture jednog naroda, jednog mjesta gdje se živi i tako dalje. Ali nije isto. Nije isto kad ti, na primjer, nekoga uvrijediš, povrijediš i onda zaroniš u sebe i vidiš da si krivo napravio, pa ti bude žao, pa se pokaješ, pa suzu pustiš, pa smogneš hrabrosti da odeš pogledaš sestru, brata u oči jer kažeš oprosti, molim te, za ono jučer stvarno nije bilo u redu s moje strane. Oprosti za ono od neki dan. Stvarno sam pretjerao, znam da sam te povrijedio, žao mi je jako. Znate, kad vi izgovorite to oprosti mi, žao mi je, na primjer, kad to dođe iz srca, kad to dođe iz molitve, kad to dođe iz iskrenog pokajanja, kad to dođe iz ljubavi prema tom čovjeku, ta riječ koja izađe iz tvojih usta, ona je natopljena Kristom, ona je natopljena ljubavlju, ona dira srce onog pored tebe. Ona ima snagu da prodre u dušu i srce onog pored tebe. Ona mijenja odnos između tebe i tog čovjeka koji tebe u tom trenutku sluša. Među vama više nije isto. Vi se mirite, vi se ljubite, vi si praštate. To je snaga. Isusove riječi. To je snaga. Isusova riječ formira tvoje srce da ti možeš ući u pokajanje, da ti možeš ući u istinu, da ti možeš spoznati grešku, da ti možeš imati snagu da kažeš oprosti. Razumijete gdje je snaga Isusove riječi? Nema toga. Ne možete to naučiti ni moral, ni etika, ni ne znam koja kultura, ni ne znam koji profesori. Niko te to ne može naučiti. Samo Krist. To je s Kristom. A bez Krista kad je etika, onda znamo pravila igre. No, u nogometu. Kad pogrešiš, pardon. Kad nekoga nagaziš, pardon. Oprosti i nemam pojma. I kad ti to kažeš iz kulture, jer si ti kulturan, no? Jesu tebe naučili to? Bo, kulturan ti, kulturan on, svako na svoju stranu. I to je lijepo za vidjeti, ono kulturne ljude, kako se ponašaju i obnašaju. Ali nema tu. Nema tu bratstva.
tu onog pravog prijateljstva. Nema tu onog Isusovog ljubi brata pored sebe. Nema tu evanđelja. Eto zašto je kršćanin kvalitetniji čovjek, zašto je vjernik kvalitetniji čovjek, zašto je sljedbenik Isusa Krista pravi čovjek. Jer čovjek je uistinu čovjek. Čovjek je u punini čovjeka kad je u zajedništvu s Kristom. Bog nas je takve satko, tako nas je napravio. Mi smo tako skrojeni da budemo u zajedništvu s njim. I kad smo u zajedništvu s Bogom, mi smo onda pravi ljudi. Onda je čovjek u punini čovjek. I onaj koji nije s Bogom, on je čovjek. Ali čovjek s Bogom je punina čovjeka. Eto zbog toga, to su razlozi zašto Efata, zašto otvori srce, zašto prihvatiti Isusov nauk, zašto Isus učitelj, zašto Isus hoće progovoriti danas, zašto Isus priča tome srcu. Jel te voli, jel te ljubi, jel te formira, jel si njegov, jel te grli, jel te želi. To je ta dobrota Božja. Osjećate li vi tu dobrotu Božju? Osjećate li da je Bog živ, ljudi? Ili je fantazma? Ili vjerujemo u nekako ludilo? Ili se laže? Ili samo istinamo našu tradiciju, evo, radi reda smo tu. Svake godine sam u Stuttgartu na duhovnoj obavi, doći ću i ove godine, tamo mi Bog u teci piše plus. Ako ga ima, ako ga nema, dobro. Živ je, ljudi, živ je. Tu je. Tražite, ljubite, govorite, praštate, grlite, dopusti sam. Samo dopusti. Evo, neka nam u ovoj svetoj misiji bude upravo tako. Neka nam, dragi Bog, dođe u srca i ostane u njima zauvijek.